Lijep pozdrav svim ljubiteljima šaha, ovdje je Miodrag i danas ću vam pokazati jednu fantastičnu igru između Pikea, inače četverostrukog nizozemskog prvaka, i Kasparova, kojeg nadam se da ne moram objašnjavati ko je on bio i šta je značio u svjetskom šahu. Znači, ova igra je igrana 1989. u Tilburgu, počinje inače D4, skakač E6, F3, G6, C4, lovac G7, skakač C3, rokada, E4 i sada prijeti tu E5, zato D6, lovac C2 i kao što vidimo igramo klasičnu varijaciju kraljeve Indike, koja je inače najnormalniji potez da se suprotstavi sa E5, inače može se i sa C5, znači, ali i čak i skakač A6. No međutim, E5 je najnormalniji potez, rokada, skakač C6, D5. 90% ljudi, kao što rekao, to napravi. Inače u stilu kraljeve Indike da se igra sa zatvornim centrom, sa napadom na jednoj strani protivnika, crnoga na kraljevom krilu, a bijeloga na daminom krilu. Skakač E7 i skakač E1. Inače može se igrati skakač D2, to je druga varijacija. Mi ćemo se držati skakač E1, skakač D7, lovac C3. Ovo se inače zove Gligorićeva varijacija, koji je zadužio King's Indian po toj varijaciji. Koja je svrha ovoga poteza? Pa ako ste pogledali Gligorić-Najdorf prezentaciju što sam objasnio, tamo je lovac ostao na D2 poprilično cijelu partiju bez igre, djelujući na ovoj male dijagonali. No međutim, na E3 taj lovac dobija totalno novi smisao. Taj lovac djeluje na puno većoj dijagonali, napadajući A6 pijuna, no to mu nije jedina zadaća. On potpomaže također C5 i planira se vratiti na G1 braneći H2 pijuna. Znači taj lovac ima i napadačku i obrambenu funkciju. Kasparov je nastavio sa F5, F3, F4. Sad možemo vidjeti nedostatak poteza lovac C3. Taj lovac C3 gubi tempo, zapravo daje tempo crnome za napad na kraljevom krilu. On se mora povući na F2, dok u prijašnjoj varijaciji na D2 to nije morao napraviti. Ali možemo primijetiti i nešto drugo. U igri Najdorf-Gligorić ovaj skakač je bio na D3. On je sada ostao na E1 i time možemo reći da je bijeli uštedio jedan tempo. Taj skakač na D3 je imao napadačku funkciju, potpomažući polje C5. No međutim, nakon što bi obavio tu funkciju, on bi se vratio na F2, gdje će se sada naći naš lovac, i branio E4, koji je inače ponos u kraljevoj Indici za bijeloga. No međutim, nakon lovac F2 slijedi tipičan napad G5, B4, koji smo mogli vidjeti i od Miguela Najdorfa protiv Gligorića. No s jednom velikom razlikom. Ovdje je on potpomognut lovcem umjesto skakačem. Tako da je to jedna važna razlika. Druga važna razlika je što može doći u raznim kombinacijama da će ovaj skakač preko polja B5 napasti pijuna A7 potpomognut lovcem. Osim B4 moguće je i skakač D3, znači moguće je da se vratimo u vode gdje skakač na D3 potpomaže skakač C5 sa jednom velikom razlikom gdje ovaj lovac zauzima opet puno bolju funkciju, što znači da je to jedan veliki napredak u odnosu na partiju Najdorf-Gligorić. Osim toga može se igrati i skakač B5 i A4, što su također veoma popularni nastavci, no međutim oni neće biti dio današnjeg videa. Poslije B4
normalan je razvoj skakač F6 gdje se taj skakač vraća na svoje mjesto potpomažući napadu nakon što je propustio F pijuna. C5. Znači bijeli vidimo vrši pritisak na D6 pijuna što je normalno u većini varijacija gdje bijeli vodi napad na daminom krilu. No međutim nakon skakač G6 i izmjena na D6 top C1 vidimo da ovaj top zauzima jednu lijepu otvorenu liniju i sigurno će potpomagati kasnije skakača možda na C7. Top F7, ovaj jedan Gligorićev potez, kao što vidimo usvojen i od Kasparova. Ovaj top ima mnogo funkcija, jedna je da štiti 7. red, druga je da na G7 i H7 potpomaže napadu na kralja. Nakon A4, što je normalno, napad se nastavlja, lovac F8, ovaj lovac kao što smo vidjeli i u Nadir Gligorić ima obrambenu funkciju. No u ovoj partiji ćete vidjeti i nešto drugo. Vidjet ćete kako ovaj lovac postaje izuzetno jaka napadačka figura. Pokazat ću vam to kasnije malo. A5, lovac D7. Ako možete sada primijetiti i pogledali ste moju prošlu prezentaciju, figure crnoga su skoro pa identične Gligorićevim figurama protiv Najdorfa. Naime, mislim da je jedina razlika da je tamo odigran H5 potez, da bi se podupro G4. No, međutim, ovdje, ako možemo primijetiti da je ovaj skakač nije obavio svoj put, svoj mali manevar sa D3 na G2 i ne brani točku G4, taj G4 je olakšan. Nakon skakač B5 dolazi taj G4. Kao što vidimo, Kasparov ne troši tempo igrajući H5, H4. On planira to H5 polje za svoje skakače. Međutim, nakon skakač C7 događa se jedna izuzetna stvar. Vidimo da top visi, ali Kasparov to jednostavno zanemaruje. On smatra da aktivnost figura je najveća i u slučaju da taj skakač uzme tog topa, taj skakač će biti van igre dok će njegov napad se nastaviti. Ali možemo vidjeti još jednu drugu stvar. Šta ako nakon G4 recimo bijeli uzme toga pijuna? Vidimo da visi ovaj pješak E4 ponos bijeloga baš zato što ovaj manuvar skakača nije ispunjen, znači i ne štiti to polje E4. Naravno da je ova pozicija, iako Fritz kaže podjednaka, mislim da je bolja za crnoga, crni ima puno više mogućnosti. No, međutim, nakon skakač C7, znači bijeli nije uzeo na G4. Nakon skakač C7, Kasparov je odigrao G3. Jedan fantastičan potez i nadam se da ću vam uspjeti objasniti zašto vam prezentiram ovu igru koja je vrijednost ovoga poteza. Prvo ćemo obraditi par varijacija, recimo ključna bi bila jedna od da bijeli može dobiti sad pijuna. Jednostavno H iz G3, F iz G3, lovac iz G3. No međutim, nećemo stati na tome, moramo vidjeti dalje. Skakač H5, vidimo da se aktivnost skakača povećala. Lovac se mora vratiti na F2. Dama G5. Možemo vidjeti sada da figure crnoga su veoma dobro koordinirane, da sve djeluju prema napadu na kralja, da ovi skakači imaju izuzetna skakačka mjesta za uskočiti. Njihova aktivnost je ogromna, sigurno puno veća nego aktivnosti ovog skakača recimo i ovog lovca, koji za sad još nemaju svoju pravu funkciju. Znači,
Kasparov je spreman dati svoga topa za aktivnosti svojih figura. To je jedna stvar. Evo recimo, samo kako bi se nastavila varijacija, dama G5, recimo da se pike polakomi. Recimo Fritz kaže da je ovo jedna remi situacija. Ali, možda je ipak i više, jer zbog aktivnosti, zbog odličnih položaja ovih skakača, možemo vidjeti sada da prijeti mat na G2. Znači to se mora nešto napraviti u svezi time. Jedna od stvari je G4, jedini potez. Skakač E2, dama E2. Vidimo da skakač opet ima savršeno mjesto za uskočiti. Dama C2, lovac B5. Koju prekrasnu dijagonalu zauzima lovac? Znači, plan crnog je bio riješiti se lovca na E2 i preuzeti njegovu dijagonalu. Ali to će Kasparov napraviti još jednom kasnije u igri. Znači, skakač G2. Skakač E2. Vidimo da sve figure bijeloga su u izuzetno dobrim, crnoga ispričavam se, u izuzetno dobrim pozicijama. I sada top F6. Možemo vidjeti kako top će skliznuti po šestom redu i napasti kralja. To je jednostavno nešto što se ne može ignorirati. Mi više ne možemo pričati o napadu bijeloga. Bijeli je totalno pod velikim pritiskom i on mora razmišljati kako se braniti, ne kako se napadati. Ne kako napadati. A Kasparov zna da je puno lakše napadati nego braniti se. Da osoba puno lakše napravi pogrešku računajući kako se obraniti nego žrtvujući nekakvog pijuna razmišljajući o napadu. Tako da je ovo s druge strane veoma jedna zanimljiva psihološka borba Kasparova.